nemoj još, ne, ja ću ti reći, aj sad. Zahvaljujući, lijepo su sam i svima počimali. Zahvaljujući dragom Bogu završava. Milost je Allah svakom dobro znao. Tvrdo vjeruj, u tome se ne varao. Za nagradu bit ćeš trpljen, da će Bog, dobit ćeš i ovog svijeta i onog rad Resula. Allah stvori svjetove i nagradi svema svoje robove. Ko uzvrši kako dade uputu, bit će primjer Božijemu rahmetu. Da učimo Božje ime i Kur'an i riječi, to je rekao naš sultan. Iz Kur'ana svima nam je uputa od znanije i potražiti savjeta. Muđiza je Kur'an za sva vremena i uputa svakva mu je iskrena. Svak nek vrši zapovjedi Božije, ako želi onda žene dobije. Da rodimo braću svijeta ovoga, jer za djela Bog će pita svakoga. Ko se bude ovdje Boga bojao i naredbi njegove se držao. Na onom svijetu milost Božju imat će Božju veličinu gledati. Dosta. Bravo, bravo.